Krećemo, letimo, svjetlimo krilima, mi smo duga i zvijezdice. Frendice, najbolje, uvijek tu za tebe, na tvoj znak uvijek dolete. Glazba podiže nas visoko do neba, za nas nema granica, mi smo čarobne Wings. Mi smo čarobne Wings i zato vjeruju nas, jer svi tvoji snovi postaće čarobni zauvijek. Mi smo čarobne Wings. Inspiracija Sirenixa. Hajde vas dvije! Aj si, čekaj! Kamo idemo? Pobrinut ćemo se za Bloom i njezinu dosadnu sestru Daphne jednom zauvijek. Ali kako? Svaki put nas pobjede. Tako je, sestro. Ne i ovaj put. Sve sam smislila. Hej, što je ondje? Ono što ćemo upotrijebiti kako bismo uništili vile i ostatak domina. Nije li prekrasan dan? Savršen je dan za zabavu. Daphne, zabavu dobrodošlice. Au! O, Daphne! Daphne! Oj, jesi dobro? Neprestano zaboravljam. A nije baš toliko prošlo. Naviknut ćeš opet imati tijelo. Hvala, Bloom. Razgovarali smo o tvojoj zabavi. Pozvali smo čitavo kraljevstvo. I svako kralja, kraljicu, princa i princezu u čarobnoj dimenziji. I sve Winxi specijaliste. Tražila sam Muzu da bude DJ, a svirat će Winx Club Band. I sve samo za tebe. Biće zakon. Wow! Žao mi je, ispričajte me. Ja jednostavno ne shvaćam što joj je. Mislim da ja shvaćam. Idem razgovarati s njom. Pa, što je unutra? Zvijer iz dubina. Jedino je ona u čarobnoj dimenziji jača od zmajevog plamena. Nakon što je se probudi, ne može se zaustaviti. Ajsi, jesi li sigurna da je ovo dobra ideja? To je genijalna ideja. Poslat ćemo to na Daphne, a Bloom i Winx će biti uništene pokušavajući je spasiti. Probudimo dobru staru zvijer. Zvijeri iz dubina, prizivam te! Moću mračnog Sirenixa, naređujem ti! Hajde vas dvije! Moću mračnog Sirenixa! Bloom. Daphne, sestra sam ti i volim te. Reci mi što nije u redu. O, Bloom, nisam mislila da će biti ovako teško. Misliš povratak u život? Uvjerena sam da ćeš se uskoro prestati sudarati sa stvarima. To je to, nije li? Nisam sva svoja. Nisam stara Daphne. Ne, nova si Daphne. Prava, živa Daphne. Ali mislim da sam izgubila svoje moći. Ja sam nimfa domina. Moram braniti ovo kraljevstvo i njegove ljude. Što ako se nešto dogodi? Što ako neću moći? Još uvijek imaš svoje moći Sirenixa. Samo moraš vjerovati u sebe. I ništa se neće dogoditi.
Mislim, ništa osim izvrsne velike zabave za tebe. Hajdemo sada. Sky, tako mi je drago što si ovdje. Već se dugo nismo družili. Wow! Oprosti! Ne, opet. Nezgodno. Dafne, bez brige, već ćeš se... Znam. Uskoro ću se naviknuti na tijelo. Hej, curke, gledajte! Gledajte, čini se da je vrijeme za zabavu. Ovo je zakon. Njam! O, lijepo. I malo glazbe. O, zakon! Da, zasvirajmo. Wow. Wow, Dafne, tvoji roditelji su se doista potrudili kako bi ti iskazali dobrodošlicu. Da, ovo je previše. Biće prekrasno. Biće glazbe i plesa i mnoštvo ljudi koji ti žele zaželjeti dobrodošlicu. Glazba? Ples? Ljudi! Glazba? Ples? Ljudi! Znaš, Dušo, taj šal u stilu 90-ih mora nestati. Trebaš uljepšavanje. A sad, za novu tebe, Ali, sviđala mi se stara ja. ne operi se, ne možeš pobjediti. Kako možeš plesati u ovome? Plesati ja? Ostani smirena. Evo, ovo je tvoja lijeva noga. A ovo je tvoja desna noga. Mjuza, odmah. To je super! U redu, Dafne. Samo me gledaj i radi isto što i ja. Juhu! I desna i lijeva. I okret pa protresi. I 1 i 2. Problem s ovom odjećom je što je tako dosadna. Treba joj nešto potpuno drugačije. Au! I 1 i 2 i 1 i 2. I okreni i protresi. U redu, ovo je tvoj mobitel. Već je programiran, internet je spojen i kompatibilan je s magijom. I nećeš vjerovati kad vidiš aplikacije. Imam ideju. Dafne, to si potpuno nova ti. Evo ih! Evo ih! Dugo živjeli kralj i kraljica! Dobrodošla! Veličanstva, dame i gospodo, molim vas pozdravite princezu Domina Dafne. Drago mi je što sam opet kod kuće i jedva čekam sve vas upoznati. Princezo, dobrodošli kući! Bravo! Princezo, dobrodošli. Hvala. Dobrodošli kući, princezo Dafne. Pozdrav, Dafne. Čini se da imaš zabavu. Nisi nas pozvala? O ne! Ali svejedno smo ti donijele dar. Pazite! Pazi! Pazi!
Zajedno ćemo ga srediti, Dafne. Spremna? Ja ne mogu. Moramo se baciti na posao. Wings, transformacija! Čarobnja Wingsa! Sirenix! Osjećam moć oceana. Bila smo Plamena! Duboko u sebi. Pod morem Njusa! Bila Plasme! Odjedno smo pod morem. Tehna! Bila tehnologije! Morska čuda. Flora! Bila prirode! Letimo u dubinama. Aisha! Bila valova! Stela! Bila sjajnog sunca. Okružite ga, Wings! Dobro! O ne! Val Sireniksa! Aura Sireniksa! Cvijet Sireniksa. Glas Sireniksa! Svjetlo Sireniksa. Vatra Sireniksa! Hej! To! O ne! Ne prestaje! Ne možemo ga zaustaviti! Pa ovo vam nije upalilo, je li tako, Wings? Specijalisti! K meni! Vaše veličanstvo! Moramo zaštititi Dafne. Da, idemo! Oh, Bloom! Bježi, vještice! Tata, uvedi je unutra, mi ćemo ga zadržati! Vrata, pomozite mi! Kuraj! Bloom, Wings, hajde! Bježi! Slatko. Idemo! A što ako uspije probiti vrata? Dafne, jesi li dobro? Smrznula sam se. Nisam se borila, nisam čak ni pobjegla. Samo sam stajala. Kakva je to uopće zvijer? I kako ćemo je pobijediti? To je zvijer iz dubina. Ne može se pobijediti. Može se jedino kontrolirati. Pa kontrolirajmo je onda. Samo jedna osoba može kontrolirati zvijer iz dubina. Nimfa Domina, ja, ali ne mogu. Izgubila sam svoje moći i ne mogu. Mama. Znam da Dafne nije izgubila svoje moći. Samo mora ponovno vjerovati u sebe. Moramo pronaći način da joj pomognemo. I pošaljemo zvijer onamo odakle je i došla. A za to ćemo i mi same trebati pomoć. Čuvari Sireniksa, trebamo vašu pomoć. Svi smo ovdje, Wings. Kako vam možemo pomoći? Radi se o Dafne, čuvarice. Moramo joj pomoći da vrati svoje moći Sireniksa. Samo je jedan način da vratimo Dafni samopouzdanje i njezine moći. Inspiracija Sireniksa. Ali gdje ćemo je pronaći? Na izvoru. Izvor? U jezeru Rokaluče gdje smo dobile Sireniks.
krenule. Kamo god to bilo i mi idemo onamo. Sestre! Ovdje smo! Jezero Rokaluče! Unutra! Izvor! Pitam se što bi ta inspiracija Sireniksa mogla biti? I kako uopće izgleda? Ne znam, ali moramo je pronaći. Razdvojite se i tražite. Jeste li što pronašle? Ne. O ne, kako da pomognem Dafne? Ne znam što učiniti. Ne mogu pronaći inspiraciju. Nisi sama. Pronaći ćemo je. Zajedno. Nema toga što ne možemo. Mi smo Winx. Mislim da sad razumijem. Mi smo izvor. Zajedno možemo inspirirati Dafne. Idemo pomoći Dafne. Vama treba pomoć? Ledena oluja! Udar mraka! Mračne munje! Winx, okupite se! Sirenix, zajedno! Vidimo se. Polako! Polako! Gdje je Dafni? Neću više ugrožavati svoje kraljevstvo, prijatelje i obitelj. Zvijeri iz dubina! Evo me! Dafne! Odlazi, Bloom! Ozlijedit ćete! Neka zvijer uzme mene! Nema šanse! To se nikad neće dogoditi, Dafne. Sve zajedno, Winx! Možeš ti to, Dafne? Da! Ne boj se. Vjeruj svojim moćima. Vjeruj u sebe. Pazite! O ne! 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 Bum! Dafne! Vjeruj u sebe! Dafne! Nimfa Sireniksa! Oslobodi je! Velika zvijeri! Ja, Dafne, nimfa Sireniksa, naređujem ti! Vrati se u dubine i prestani nam prijetiti! Bloom! Bila si prekrasna! Ti si me nadahnula. Hurra za princesu Dafne! Hvala vam, Winx. Vrijeme je da krene zabava, ruke gore, sve za jedno, jedno za sve. Winx su najbolje, dobro došla na trag, nek tvoj osmijeh sada zablista kao duga sa neba. Širimo krila, poletimo. Mi djevojke smo moćne, neka akcija sada počne. To je prava
Blum je vatra, Stella ima svjetla, pekna je aura, cvijet je flora, Mjuza je glas, a Iša je bal. Wings su djevake, Wings su najbolje, najbolje, mi djevake smo moćne, neka akcija sada počne. To je prava moć, Sirenica, ruke podignimo, magiju pokrenimo. To je prava moć, Sirenica, idemo! Sirenix nas zove! Slijedi u Wings klubu. Daphne se pridružuje Wings u školi Alfea gdje postaje profesorica povijesti magije. U međuvremenu, u oblak kuli, misteriozna nova učenica svima predstavlja novu magičnu knjigu koja bilo koju priču pretvara u zastrašujuću stvarnost. Wings će se suočiti s legendarnim izazovima.